i podmetanja neće biti kao što su najavljivali iz argentinskog tabora. Toliko iz Katare koja se nastavlja na našem drugom programu, utakmica naravno od 20 sati. Hvala ti, Robert. Mi idemo u Split. Mirta, kakva je atmosfera? Hoće li gledanje utakmice na otvorenom u Splitu pokvariti možda loše vrijeme? Pa dobra večer, eto ga, moram da nam danas oprostiti na ovom neobičnom outfitu, ali cijeli Split je danas apsolutno obojan ovdje u kočnice, od starih, od mladih, do kvartog kućnih ljubimaca. Ide sada jedan poseban pozdrav ovdje iz fanzone. Iz fanzone naših navijača, ima ih mnoštvo, a mi su, evo, čujete ih ovdje, kako se to navija. Da, moramo isto tako reći da se hrvatske zastave danas vijore na brodovima, na trajcima, na najvećem neboderu Dalmacija Toweru, visoko prošlo 10-15 metara. O moru navijača, vjerovali ili ne, pronašli smo jednog Argentinca, riječ je od Santiago, Buenas tardes, e como se va, consular después al perder desto partido. Dakle, pitamo ga kako će se utješiti nakon što Argentina večeras izgubi. Da, puno piva, ja ću trebat poslije utakmice, ako pobijedimo, ako izgubimo, puna piva. Ja imam pola srca za Hrvatsku, pola srca za Argentinu, možda je teško, ali želim vidjeti Mesija sa kupom u kadru. Da, mi želimo vidjeti našeg LM-a broj 10, a to je Luka Modrić i nadamo se da će zaista to biti večeras tako. Naši momci moraju od prve do posljednje minute odigrati ovo prvenstvo kako su igrali od početka. Agresivno, srčano, hrabro, borbeno i taktički disciplinirano. I onda se nadam da ćemo zaista na kraju moći s pravom reći da će večeras pijati Don't Cry For Me Argentina. Yo creo que vamos a cantar Don't Cry For Me Argentina. Ajme meni, ajme meni. Ne znam šta će vidjeti. Neka bolje pobjedi, jer ja ću ipak reći idemo Hrvatska, idemo pobjediti. Vamos Croatia, vamos a ganar. Je pozdrav iz Splita. Vamos Croatia. Vamos. Ništa ne može pokvariti raspoloženje navijača iz Dalmacije. Idemo na istok zemlje, u Vukovaru je Ines Milanković. Ines, znamo koliko Slavonci vole našu reprezentaciju, a i Vatreni su više puta isticali koliko vole igrati u Slavoniji, koje naravno večeras navija i očekuje pobjedu. Vukovar danas živi za pobjedu kao i cijela svijetli u bojama vatrenih. Iako je temperatura niska, atmosfera u Vukovaru se lagano zagrijava, a medalja na ovom svjetskom prvenstvu bila bi idealan božićni poklon cijeloj domovini. Mi ćemo nakon ovoga javljanja nastaviti utakmicu pratiti u Perivoju dvorca Elc, gdje se očekuje više stotina navijača iz Vukovara koji će utakmicu pratiti na otvorenom. A evo što prognoziraju Vukovarci. Što očekujemo od utakmice? Pa evo, ništa, samo nek ponove rezultat kao je protiv 4 godine, protiv njih, da pobjedimo, da se dečki vrate sretni i to je to, sretno im danas i eto. Što ti kažeš, koji rezultat očekuješ? 2-0 za nas. Ko će zabiti? Modrić i Perišić. Evo, nadamo se da će tako i ostati, nek bude ovako kako su naši dečki rekli. Nadamo se da će fešta potrajati do jutra i da će vesela Hrvatska slaviti cijelu noć. Toliko od nas iz Vukovara. Ponovno se spuštamo na more u rijeku Jelena. Seizmografi su u Zagrebu i Rijeci u petak registrirali trešnju tla u vrijeme kada je Bruno Petković zabio Brazilcima. Hoće li se Rijeka i večeras tresti? Ma Rijeka se već trese, što od navijanja, što zbog velikog uzbuđenja koje se ovdje itekako osjeti u zraku pred ovu utakmicu s Argentinom. Ona prijašnja utakmica s Brazilom, nažalost, taj dan Rijeci je padala jaka kiša, tako da se gledala većinom u nekim zatvorenim prostorima, u kafićima, ali zato je danas nebo nad Rijekom vedro. Postavljena su platna za gledanje na otvorenom i to u prekrasnom ambijentu Trstarske gradine, također i ovdje u centru grada na Trgu Republike Hrvatske. A ja ću malo do naših navijača pitati ih što očekujete danas? Ostavljamo ih u džep i to je to. To je to. 3-0. Rezultat? 2-0, Mesija šaljemo doma s Neymarom i Ronaldom zajedno. Pobjeda, evo, samo pobjeda i to je to. Malo i navijačice, što očekujete danas? Očekujemo pobjedu i puno slavlja. Hvala vam puno svima, evo mi
se također nadamo, imamo iste ove želje kao i naši navijači i navijačice. Ja ću za kraj dati još samo jednu informaciju da večeras, noćas u Rijeci je produljeno radno vrijeme ugostiteljskih objekata i ugostiteljskih, odnosno adventskih kućica, i to do 2 sata iza ponoći, tako da vjerujemo da će se u Rijeci večeras slaviti do dugo u noć.